Što želiš, ciganko? Došla si naškoditi kralju, zar ne? Nisam. Pustite me. Samo sam ga došla zamoliti nešto u ime mog naroda. Užasno smo siromašni i... Tvoj narod su lopovi i ubojice, a ti si uhićena. Ne. Hej, vrati se! Vrati se! Pomoć! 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 Molim vas, spasite me. Ja sam je zarobio, oče. Htjela je ubiti kralja. Doista? Golim rukama pretpostavljam. Ne vidim da je naoružana. Ali ona je ciganka. No to ne znači da je ubojica. Uđi unutra, draga moja. Crkva ti daje utočište. Odlazi. Ovo je kuća Božja. Nemaš ovlasti unutar ovih zidova.